čitajući ovaj vrlo kompleksan i kompliciran zakon može se lako uočiti da ste zastupili gotovo sve, sva zanimanja da tako kažem iz umjetničke i kulturne proizvodnje, ali nekako zaboravili ste glumce. Glumci su isto audiovizualni izvođači. Oni gotovo da nemaju nikakva prava po ovom zakonu, a ona koja eventualno i imaju su toliko neznatna da ga se ne isplati niti ostvariti. Oprostite mi, molim vas, ali postavit ću vam jedno vrlo emotivno pitanje. Zašto Ministarstvo kulture ne voli glumce? Hvala vam lijepo. Hvala vam, gospođo zastupnice. Mi jako volimo glumce, tako shvaćam i ovu vašu intervenciju. Nije točno da ovaj zakon ne uvažava status glumaca. Ono što sam, o čemu sam više govorila i u prvom čitanju i na odboru, možda sam danas propustila to u uvodnim svojim riječima naglasiti, da režim autorsko-pravne zaštite i način iskorištavanja i sustavi zaštite koji se uspostavljaju u velikoj mjeri ovise o specifičnim tržištima unutar pojedinih segmenata kulturnih i kreativnih industrija ili kulture općenito. Pa u tom smislu neki primarno ostvaruju prava na jedan način, dok se u nekom drugom sustavu primarno ostvaruju prava na neki drugi način. To u velikoj mjeri ima veze i s tim je li se za izvedbe pojedinih dijela monetizira primarno prodajom ulaznica ili isključivo pravima iskorištavanja. Dakle, ukratko, ne možemo uspoređivati one stvari koje su neusporedive, ali glumce jako cijenimo i njihova prava i njihove Sljedeća replika, poštovani zastupnik Nino Raspudić. Ministrice, imam sasvim načelno pitanje, pa ću odmah reći da sam svjestan da vjerojatno nije sasvim lako odgovoriti ovako na brzinu na njega, ali volio bih čuti vaš komentar. Znači, u članku 18. u prvoj rečenici se izrijekom kaže: predmetom autorskog prava su izražaji, a ne ideje, postupci, metode rada ili matematički koncepti kao takvi. Sad, jasno je da metode i postupci ne mogu biti predmetom autorskog rada. Ja razumijem da je jasno da to ne mogu biti niti računalno ili matematički programirani sadržaji. Ali nije li previše ovako angro isključivati čitavu jednu disciplinu i to samo jednu? A u stvarnosti matematičari kad pišu znanstvene radove vrlo često i vrlo mnogo uvode nove koncepte i to su autorska djela par excellence. I ja ću vam reći iz osobnog iskustva, ja sam bio u nemalom broju situacija kad sam objavljujući članke, osobito u Americi i u anglosaksonskom svijetu, prenosio dio svojih autorskih prava na nakladnika. Hvala vam. Hvala vam, gospodine zastupniče. Ulaženje zaista u detalje oko toga kako ćemo koncepcijski zaokružiti pojedino znanstveno područje za koje nisam stručna nadilazi moje kompetencije. Ono što ću načelno reći je da u tom izvorišnom dijelu, središnjem početnom dijelu zakona, većina koncepata proizlazi iz ne samo brojnih europskih direktiva, nego i brojnih međunarodnih konvencija. To je nešto što nisam početno spomenula. I sva ta načelna ili stvarna izuzeća ili posebni tretmani bilo pojedinih režima korištenja autorskog prava ili pojedinih disciplina ili područja zapravo većinski proizlaze iz tako međunarodno prihvaćenih dokumenata i konvencija, ali ne osjećam se kompetentnom ulaziti u obrazloženje zašto je to sa matematikom tako.